Evo vidite dokaz da ima nešto u ovome o čemu govorim. Dakle, o neuspjesima Plenkovićeve vlade... Prva točka, godišnje izvješće Vlade Republike Hrvatske. Podnositelj je predsjednik Vlade Republike Hrvatske. Rasprava je zaključena. Neću onda sad još čitati kakav je prijedlog zaključka, nego imamo zahtjeve za stankom. Prva na redu, kolegica Benčić, izvolite. Zahvaljujem se. Tražim stanku u ime kluba Možemo kako bismo još jednom podsjetili da je premijer uoči svog izvještaja o radu vlade pozivao da pogledamo brojke koje bi navodno trebale govoriti u prilog tome da je Hrvatska napredovala u 7 godina njegovih mandata. Pa smo pogledali brojke i ustanovili da je 2016. godine Hrvatska imala 7. najnižu plaću u EU, a sada je pala na 4. mjesto, odnosno samo 3 zemlje imaju nižu prosječnu plaću nego što imaju hrvatski građani. Dakle, pali smo za 3 mjesta. Da su naši stariji od 65 godina jedni od najsiromašnijih u EU. Da smo 2016. godine imali 4. najnižu stopu inflacije, a danas imamo 6. najvišu i 2. najvišu u eurozoni. Da je hrana u mandatima Andreja Plenkovića porasla za 43%, a da je kvadrat stana povišen za 68%, odnosno sa 1314 eura na 2212 eura. Također, da nam je u njegova dva mandata iz Hrvatske otišlo čak 262 tisuće ljudi, dakle cijeli Split i Rijeka zajedno. Da Hrvati umiru 3 godine ranije nego građani Europske unije. Isti taj premijer govori da postoje dvije Hrvatske i dijeli građane na one koji ga podržavaju i one druge koje proglašava neprijateljima. Iziskivanje i inzistiranje na takvim podjelama u demokratskom društvu koje želi biti pluralno, apsolutno je neprihvatljivo. Ono uzrokuje govor mržnje, ono uzrokuje populizam. I danas poručujemo ovdje da smo svi jedna Hrvatska i da trebamo lidere koji žive u njoj, a ne u nekoj drugoj zemlji. Povreda poslovnika, kolega Zekanović. Poštovani predsjedniče, 238. Evo, samo bih priupitao kolegicu Benčić, hoće li ove godine u Zagrebu biti zabranjeni vatrometi u kontekstu prodavanja petarda? Hvala lijepo. Kolega Zekanović, dobivate opomenu. Ovo nije bilo povreda poslovnika. Stanka je odobrena. Kolegici Benčić, kolega Grbin, izvolite. Zahvaljujem, predsjedniče. Dakle, ovoga tjedna smo u vrlo neobičnim okolnostima raspravljali izvješće o radu vlade. Ali prije nego što kažem riječ ili dvije o tim neobičnim okolnostima, dopustit ću si osvrnuti se na to izvješće. I na jednu zanimljivu točku koja je u njemu izrečena od strane predsjednika vlade, a to je da je u Hrvatskoj prosječna mirovina dosegla gotovo 50% prosječne plaće. I tu doista dolazi do pitanja koje su to dvije Hrvatske o kojima Plenković kontinuirano govori. I jedini odgovor na to pitanje je jedna Hrvatska koja postoji, koju žive naši ljudi, u kojoj njegove šarene laži nisu istina, i druga koja egzistira u njegovoj glavi. Da li ona egzistira u njegovoj glavi jer čovjek živi u iluzijama, ili egzistira jer se sam uvjerio u to i pokušava lažima uvjeriti druge, to je pitanje na koje će odgovoriti neka druga struka. Ali ono na što mi trebamo odgovoriti je da, nažalost, realnost Plenkovićeve vlade je druga najviša inflacija u eurozoni i plaće i mirovine koje na nju ne odgovaraju. A istovremeno, korupcija koja kontinuirano izjeda tkivo našeg društva. Od ministara koji su morali otići iz ove vlade do direktora HEP-a, sva ta korupcija ima jednu poveznicu. HDZ i Andrej Plenković. A sada što se tiče utorka i ove rasprave. Poštovane kolegice i kolege, ne možete u ovom domu silovati proceduru i misliti da će vam to proći. Ako vi
preskačete kolege, jedan od njih će govoriti odmah iza mene, koji su imali pravo govoriti, zato što ih želite ušutkati. E na to ćemo reagirati svaki put. Kao i utorak, a po potrebi i žešće. Hvala. Stanka je odobrena. Kolega Pavliček, izvolite. Poštovani, tražimo stanku od 10 minuta. Evo, napokon, nakon 3 dana, zbog protuposlovničkog vođenja sjednice, ja sam dobio svoju stanku i lijepo je vas vidjeti. Bar na ovom mjestu, ipak ste dorasli, za razliku od nekih, voditi koliko toliko ove sjednice Sabora. 7 godina vladavine Andreja Plenkovića imamo što? Demografski opustošenu zemlju, imamo osiromašene građane, imamo koruptivnu državu. Danas 90% Hrvata živi lošije nego prije 4 godine. 90% radnika i umirovljenika si ne mogu sa svojom plaćom ili mirovinom priuštiti ono što su mogli prije 4 godine. Koristit ću riječnik Andreja Plenkovića. Imamo uistinu dvije Hrvatske. Imamo jednu Hrvatsku koja u Slavoniji udiše nekvalitetan zrak i drugu Hrvatsku u vidu Vlade Republike Hrvatske koja ne želi proglasiti ekološku katastrofu. Imamo jednu Hrvatsku koje se ubijaju svinje, koja je na koljenima i čija je egzistencija uništena. I drugu Hrvatsku u vidu Grlića Radmana koja se bogati na tim ubijenim svinjama. Imamo jednu Hrvatsku koja živi u granicu, koja se osjeća nesigurno zbog navale migranata. I drugu Hrvatsku koja smatra da je to normalno i da smo mi dio velike Europske unije. Imamo jednu Hrvatsku koja danas upravo zbog ove druge Hrvatske, a njih je više od 300.000 živi u zapadnoeuropskim zemljama. Imamo jednu Hrvatsku koja danas ima jednu najviše stopa inflacije i drugu Hrvatsku u vidu Vlade koja se nije znala boriti protiv inflacije niti sa crnim listama, niti sa ukidanjem subvencija za one koji love u mutnome. Danas imamo jednu Hrvatsku gdje se navijači u roku od 24 sata osude na mjesec dana zatvora i drugu Hrvatsku političku podobnu koja bespravno gradi vile, bespravno priključuje struju i koja je odgovorna za brojne afere i danas se radi izvidi i oni su na slobodi i na visokim funkcijama. To su dvije Hrvatske o kojima govori Andrej Plenković. Stanka je odobrena. Kolegice Peović, izvolite. Hvala. Tražim stanku u ime kluba HSS-a i Radničke fronte u trajanju 10 minuta kako bismo upozorili na ono što nismo imali potrebe slušati. E pa zašto nismo imali potrebe slušati i sasvim ispravno reagirali na kršenja niza stavaka poslovnika i lupali po klupama? Pa zato što smo to već sve više puta čuli. To je onaj šalabahter koji nam čita ovdje ne samo premijer, već i opozicijski zastupnici koji vrlo automatizirano čitaju podatke kao što su najniža nezaposlenost u Hrvatskoj, rast zaposlenosti, bez da nam kažu da je rast zaposlenosti posljedica ogromnog iseljavanja, ogromnog broja Hrvata. Naime, mi imamo 16,7% radno sposobnog stanovništva iseljeno. Postotak, evropski prosjek je 3,3% iseljeništva radno sposobnog stanovništva. Mi smo na samom vrhu po tome. Kaže nam, rasle su plaće. Pa plaće su mogle rasti 1 cent. Pa isto tako ne bi premijer lagao. Ali da bi zapravo rekao koliko su plaće rasle, on bi trebao usporediti naše plaće sa plaćama usporedivih zemalja u Europi, a naše plaće. Mi imamo jednu od najniže minimalne plaće u Europi. Mi smo u skupini zemalja s najnižom minimalnom plaćom, a naša je najmanje rasla zadnjih 10 godina. Naša minimalna plaća je skoro pola manja od slovenske, a troškovi života u Sloveniji su niži nego u Hrvatskoj. Pa dovoljno je da se tu usporedio, ne mora ići daleko. On nama govori o mirovinama. Mirovine su rasle. Pa mirovine imaju 37 do 30% udjela u plaći. U Europi preko 50% i to na njihove plaće. BDP, pa hrvatski BDP je raso, pa raso je i BDP u Zambiji. Ali rast BDP-a per capita zadnjih 10 godina je najniži od kolegice svih usporedivih Peović, zemalja. Hvala vam lijepo. Stanka je odobrena. Kolega Zurovec, izvolite. Oprostite, kolegice Orešković, nisam vidio. Izvolite. Tražim stanku u trajanju od 10 minuta u ime kluba Centra, GLAS-a i Stranke s imenom i prezimenom. Prije svega želim se vratiti na sam tijek rasprave i na proceduru. S obzirom da se i našim građanima o njihovim pravima i obavezama
prosuđuje u nekom postupku, za pitanje postojanja pravne države postupak je bitan. Pa vas sad sve skupa pozivam da se prisjetite koliko često Željko Reiner kada predsjedava dijeli opomene i izriče stegovne mjere, a posebno je sklon izbacivanju oporbenih zastupnika i zabrani sudjelovanja u raspravi čak na dva dana. Taj isti Željko Reiner u utorak kada je predsjedavao, a u Saboru se pojavio njegov stranački šef, zaboravio je na poslovnik. U potpunosti je zaboravio poslovnik. E sada, njemu Andrej Plenković može biti šef kao i svima vama iz HDZ-a, ali nije nama. Kada se premijer pojavi u Hrvatskom saboru, njega obvezuje pravni poredak Republike Hrvatske. U svakoj normalnoj demokratskoj zemlji bilo bi nezamislivo da premijer govori u parlamentu u situaciji kada na to nema pravo. A ako bi si premijer slučajno umislio da može uzurpirati govornicu i izbaciti iz rasprave nekoliko saborskih zastupnika koji su imali pravo na govor prije njega, bio bi to prvorazredan politički skandal kojeg bi svi redom osuđivali. Svi redom. Prvorazredan politički skandal. Svi oni koji pronalaze i jednu riječ opravdanja za ponašanje Andreja Plenkovića i HDZ-a prilikom rasprave o ovom izvješću, brane sustav i poredak u kojem je sila jednog čovjeka iznad Ustava i zakona. A dragi građani, to vam se zove diktatura. Ako smo na to spali, onda doista o ovom izvješću ne bismo niti trebali glasati, jer nije bilo uvjeta i nije bilo prava da se taj govor u Hvala, Saboru uopće čuje. Hvala kolegice Orešković, stanka je odobrena. Kolega Zurovec, izvolite. Zahvaljujem. Tražim stanku u ime kluba Fokusa Reformista kako bi se istaknule sljedeće informacije i činjenice. Naime, moram pohvaliti vladajuće za jedno predizborno obećanje koje je ispunjeno i koje smo na koncu i podržali, a to je Schengen. Schengen je odlična stvar, Schengen je odlična stvar za građane, Schengen je odlična stvar za poduzetnike. Protok roba, putovanja, sveukupni prolaz je brz i efikasan. No na koncu ta jedna dobra stvar, izvrsna stvar, je suspendirana praktički 8 mjeseci čim je stupila na snagu. A zbog čega je stupila na suspenziju? Zbog toga što, nažalost, mi ne znamo štititi svoje granice. I dalje je misterij zbog čega nismo prihvatili pomoć iz EU-a vezano za zaštitu granica i volio bih jednog dana otkriti što je to bilo da smo mi rekli jedno jasno ne. A s druge strane imamo jedan ogroman problem sada sa migrantima i ogroman problem na granicama koja se stavlja pod tepih. To mogu reći i osobno kao čovjek, s obzirom da se sa migracijama i sa migrantima susrećem legalnima na dnevnoj bazi, još otkad sam dijete, a nažalost i kao čovjek sam imao situaciju da sam prije koji mjesec susreo hrpetinu ilegalnih migranata kad sam išao na planinarenje, ljudi su bili jednako obučeni i jednako opremljeni. Pa vi sad meni recite, su to ilegalni migranti ili je to nekakva tiha vojska? To je jedan ogroman problem i policiji treba dati slobodne ruke da oko toga reagira prije nego što ćemo imati briselski scenarij. I samo da završim sa ovime. Vidjeli smo kad je jedan ilegalan migrant pobjegao, kad je čovjek bio optužen u Tunisu, završio u Briselu i u smrti od dvoje ljudi. Takav scenarij ja osobno u Hrvatskoj ne želim vidjeti. Hvala. Stanka je odobrena. Kolega Bartulica, izvolite. Zahvaljujem. Tražim stanku u ime kluba Domovinskog pokreta. Ima puno razloga zašto ćemo biti protiv izvješća o radu vlade. Međutim, prvo bi podcrtao da svi mi možemo puno naučiti od hrvatskog izbornika Zlatka Dalića. Nakon dva poreza bez problema je prihvatio odgovornost, preuzeo na sebe. Nažalost, tu rečenicu se u visokoj politici nikad ne može čuti. Preuzimam odgovornost. Pa ću ponoviti neka pitanja za koje još nemamo odgovore. Tko je odgovoran što Hrvatska kasni sa natječajima za povlačenje EU sredstava? Tko je odgovoran za ekološku katastrofu u Osijeku? Tko je odgovoran za prerano uvođenje eura i štetne posljedice koje je ta odluka izazvala? Tko je odgovoran za propusnu granicu i suspenziju Schengena? Tko je odgovoran što javna potrošnja raste cijelo vrijeme ove vlade, bez obzira što je broj stanovnika u slobodnom padu?
Dakle, bez obzira na porast javne potrošnje, nitko, ama baš nitko se ne javlja primjerice na natječajima za rad u USKOK-u i druga državna tijela. Dakle, napravili smo takvu državu da nekima je dobro, neki imaju veliku korist od hrvatskih institucija, bez problema se snalaze, a drugi jednostavno nemaju izbora nego odlaziti. Veliki novac ulažemo svi, ulažu porezni obveznici u školovanje naših stručnih ljudi da bi na kraju radili u drugim zemljama. Pa se postavlja pitanje tko je odgovoran za to stanje. Hvala. Stanka je odobrena. Kolega Daus, izvolite. Hvala lijepa gospodine predsjedniče. Danas i glasanje o izvješću o radu hrvatske vlade, premijera. Neki dan smo prisustvovali raspravi u kojoj, čini mi se, nije dobio nitko, a izgubila su dva najvažnija elementa hrvatskog društva, a to su građani i demokracija. Građani koji su se još jednom zgrozili onimi što vide i čuju u Hrvatskom saboru, a demokraciju se još jednom pokušalo počiniti autokraciji. U uređenim društvima s razvijenom demokracijom sabor je iznad vlade i mislim da se mora još mnogo toga učiti ovdje kako bi uređeno društvo trebalo biti, kako do njega doći. I ponovno, umjesto da budem ponosan gdje radim, gdje obavljam svoju dužnost, bilo me je sram, ne zbog mene, već zbog onoga što je došlo od Hrvatskog sabora i Hrvatskog sabora koji je zapravo podčinjen izvršnoj vlasti. Ali kako sam bio drugi po redu za stanke, imao sam sreće za razliku od nekih kolega, ja sam uspio tada u utorak poslati neke poruke IDS-a o tom izvješću. Danas ću pokušati to ponoviti vrlo kratko u tri osnovne poruke. Prva je neuspješna borba protiv korupcije, naprotiv, korupcije je prisutna u najvišim razinama vlasti Republike Hrvatske. Drugo, nisu provedene strukturne reforme države, nitko se ne usudi već godinama provoditi nepopularne odluke, što je meni iz političkog konteksta jasno, ali nema državničkih odluka, bez njih nemamo ni reformi. Zato smo tu gdje jesmo, ostali smo samo na PR reformama. I ono što nas kao stranku koja se za to bori već 30 godina najviše muči, a to je da smo ostali jedna od najcentraliziranijih država u EU, sva financijska moć, sva moć odlučivanja je u jednom centru, to koči razvoj, napredak, guši motivaciju onih koji su spremni dati više za ovo društvo, za ovu državu, ali otvara dodatni prostor za korupciju. Dok je tako, i dalje ćemo gledati groteske i tragikomedije na javnoj političkoj sceni kao što smo neki dan nažalost gledali. Hvala lijepa. Stanka je odobrena. Kolega Borić, izvolite. Hvala lijepo, uvaženi predsjedniče. Tražim ja 10 minuta stanke u ime Kluba Hrvatske demokratske zajednice da se još jednom osvrnemo na ovaj tjedan i ovo što smo doživjeli ovdje od strane oporbe utorak prilikom podnošenja godišnjeg izvješća o radu vlade. Kad govorimo o samom institutu, valja podsjetiti da je takav institut u takvom obliku ugradio u poslovnik gospodin Peđa Grbin, koji je danas najavio da će biti još žešći u odnosu na taj institut onako kako ga je on ugradio. Naravno da takav institut poznaju i gradonačelnici, načelnici, župani i svi imaju pravo podnijeti izvješće osim predsjednika vlade. Vidjeli smo svi kakvu su atmosferu stvorili. Što se tiče destrukcije, to je jedan novi moment kojeg smo doživjeli u ovom sazivu sabora. Sjetimo se izbora ravnatelja HRT-a za uzimanja govornica, sjetimo se izvješća o radu povjerenstva za sukob interesa, također za uzimanje govornice, gotovo čupanje same govornice. Sjetimo se izvješća o radu vlade za 2023. godinu, nesnosna buka, lupanje po klupama i to je ono što građani vide. Kad govore o dvije Hrvatske, ja ću ih prisjetiti izjave Zorana Milanovića iz 2015. godine, mi ili oni, upravo je Peđa Grbin pljeskao najviše upravo toj izjavi i ništa mu nije bilo sporno, niti je o tome govorio kasnije da nešto ne valja. Mi ćemo kroz ono što radimo u buduće pokazati sve ono što smo mogli čuti iz izvješća. I dalje ćemo se baviti s time da očuvamo sigurnost, to jest stabilnost svih razina vlasti u Republici Hrvatskoj, sigurnost hrvatskih građana, a da to onda može roditi i rezultate o kojima smo govorili kroz to izvješće. Mi ćemo biti svjesni smo da oni to žele osporavati, ali ono što čini razliku pokazalo se utorak. Postoje oni koji žele biti odgovorni, koji žele raditi i žele napredak ove države i postoje oni koji žele destrukciju, uništavanje institucija, a onda rade ovo što su građani imali priliku vidjeti. Stanka je odobrena. Kolega Raspudić, izvolite. U ime Kluba zastupnika Mosta tražim stanku od 10 minuta kako bismo dodatno predočili uspjehe Plenkovićeve vlade.
Evo vidite dokaz da ima nešto u ovome o čemu govorim. Dakle, o neuspjesima Plenkovićeve vlade... Zaustavite vrijeme. Ništa od početka. Ajde, samo malo stanimo. Nemo. Jesu zatvoreni prozori svi sa svih strana. Ajde. Ovo je neko botulu stisnija. Jeste zatvorili, jeste? Ajde, molim vas, smirite se. Samo malo, kolega Grbin, jer to vama u redu tamo. Onda ćemo nastaviti. Kolega Raspudić, izgubili ste 10 sekundi, daću 10 sekundi više, pa imate... Ajde, može, od početka, dobro, okej. Okay. Dobro, ajde. Ajde, iz početka, da, može. Evo, ide zamjena, dobro. Može se kolega Grbin vratiti. Evo, izvolite. Zahvaljujem. U ime Kluba zastupnika Mosta tražim stanku od 10 minuta kako bismo razmotrili, pa evo i ovaj simbolički aspekt koji govori kako je potrebno doista provjetriti ovaj sabor, politički ga provjetriti. Da, da, pao vam je na Ustavnom sudu pokušaj da zabranite zastupnicima predlagati promjenu Poslovnika. Pa ste imali retroaktivne zakone koje ste dali u Narodne novine, pa se onda vaš predsjednik vlade gura preko 4 osobe i predsjedavajući mu to dozvoljava koje su bile na semaforu. Sve smo to vidjeli u ovom saboru. Ono što nas više brine od neuspjeha Plenkovićeve vlade, neću ponavljati ovo što su rekle kolege, su njegovi uspjesi. Uspjeh uvođenja eura je posljedica eurofanatizma gdje u situaciji najvećeg inflatornog udara zadnjih desetljeća srlja u euro pa smo dobili dodatnu inflaciju. Oko Schengena ne treba trošiti riječi. Granica nam je propusna toliko da Italija, onda i Slovenija zbog propusnosti naše granice dokidaju Schengen. Danas u Srbiji su ubijena 3 migranta u međusobnom obračunu. Volio bih danas čuti one koji su napadali Miru Bulja. Potom, što se tiče nabave aviona, hladan tuš je to da je nabava zakasnila i da prvi put hrvatsko nebo nećemo mi kontrolirati, nego će najmanje godinu dana suverenitet nad tim nebom imati Italijani i Mađari. Ni riječju se nije osvrnuo na korona krizu koja je okončana službeno prije pola godine. Nismo jučer dobili odgovor od Beroša ili Božinovića zašto je sva nabava 3 godine išla mimo zakona o javnoj nabavi. Nismo dobili odgovor na to na temelju čega su uveli covid potvrde, a u mišljenju sami navode članak iz Lanceta koji kaže da jednako šire zarazu i cijepljeni i necijepljeni. Sada je jasno tko je unosio zarazu staračke domove i odjeli intenzivne skrbi. Na koncu nismo dobili odgovor zašto Hrvatska nije tražila reviziju lihvarskih ugovora s farmaceutima, nego ćemo morati platiti skoro 20 milijuna doza cijepiva. To je realnost. Hvala kolega Raspudić, dobivate. Molim vas, kolegice i kolege, imamo povredu Poslovnika. Kolega Zekanović, izvolite. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, članak 238. Evo da ipak hrvatska javnost, šira hrvatska javnost čuje. Kad se ovo dogodilo, kad je Oluja otvorila prozor, Mostovci su mi sve komentirali, e sad nek mi neko kaže da Plenković ne izaziva Oluje na dugme. Kolega Zekanović, dobivate opomenu. Ovo nije bila povreda Poslovnika. Idemo sad na stanku. U 12 sati i 45 minuta nastavljamo. Godišnje izvješće Vlade Republike Hrvatske. Kao što sam rekao, podnositelj je predsjednik Vlade, rasprava je zaključena. Sukladno prijedlogu Kluba zastupnika HDZ-a, Kluba zastupnika HNS-a, Liberalnih demokrata i nezavisnih zastupnika, Kluba zastupnika Hrvatsko-socijalno-liberalne stranke i nezavisnog zastupnika Vladimira Bileka, Kluba zastupnika nacionalnih manjina, Kluba zastupnika SDSS-a i zastupnika Hrvoja Zekanovića dajem na glasovanje sljedeći zaključak. Prvo, prihvaća se godišnje izvješće Vlade Republike Hrvatske i drugo, podržavaju se mjere Vlade Republike Hrvatske koje su iznesene u godišnjem izvješću predsjednika Vlade Republike Hrvatske. Molim, glasujmo.
Glasovalo je 125 zastupnica i zastupnika, 77 je bilo za, 48 je bilo protiv, tako da je usvojen zaključak koji su predložili klubovi zastupnika i zastupnik Zekanović.